osvojite vlast, a niko neće samostalno osvojiti vlast na ovim izborima, vrlo vjerojatno, je li to također vaš uvjet za podršku vlade? Da provodi to što se nam... Dakle, one ključne, naravno neće biti sve, ali one ključne stvari, posebno one na koje upozorava i predsjednik Vrhovnog suda Dobronić, apsolutno da. Jer, evo, ja ću reći, mi prvi puta imamo predsjednika Vrhovnog suda koji aktivno predlaže konkretna rješenja za to pravosuđe. Aktivno na tome radi. I, kak da kažem, to je, svakoj vladi bi trebalo biti no-brainer da su to stvari koje se trebaju provesti. Mislim, nisu tako komplicirane, ne traže puno sredstava, traže samo promjenu pristupa. I sada imate partnera na čelu pravosudne vlasti sa kojim možete takve stvari dogovarati, vlada koja to ne bi napravila, za nas bi bila zaista propala vlada. Evo, jer ima sve uvjete da sad to napravi.